Jedan od najiščekivanijih događaja u općini Čavle, malonogometni turnir Jama, održava se u samom srcu općine Čavle. Nogometno ludilo, natjecateljski duh i nevjerojatna atmosfera prate ovaj spektakularni turnir koji privlači zaljubljenike u nogomet iz cijele regije. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je televizija Čavle. Nalazimo se na mjestu gdje se održava malonogometni turnir Jama. Alene, recite nam nešto o ovom malonogometnom turniru. Pa, udruga Grobnički dondolaši su pokrenuli turnir, već ovo je treće izdanje uzastopno. Ovaj turnir je krajem ili sredinom 6. mjeseca. Prepoznali smo da bi trebalo obnoviti taj turnir jer je bilo puno zainteresirani, puno generacija prije toga igralo taj turnir. Bila je nažalost jedna pauza duža i nakon toga smo mi uspjeli pokrenuti i napravili smo pun pogodak jer je jako dobro posjećeno, imamo puno ekip i jako smo zadovoljni kao i svi ostali sudionici će taj turnir opet aktivan, a danas je finalni dan, tako da očekujemo odličnu atmosferu. Kada je započeo turnir? Pa ne znam točno informaciju, ali evo baš kako su ti naši domaći dečki tu nam stalno dolazili svaki dan, pa su nam baš povedali o tomu i oni se sjećaju kad su i dečki koji su stariji od mene tu igrali taj turnir i da im je to bilo isto jedan doživljaj, tako da se nadam da smo mi isto uspjeli malo prenesti na te neke sadašnje mlađe generacije, tako da možda se i neko i kasnije priključiva nam i organizaciji i nastavi ovo što mi delamo. Osim nogometa, turnir je i mjesto za druženje uz glazbu i dobru hranu. Kakav je bio program? Tu imamo super oštara, Kafe Bar Max nas prati već treće leto i stvarno svaka je čast na svom trudu. Imali smo muziku uživo da malo obogatimo jedan dan program. Tko je nastupao? Nastup je bil benda Žažara, tako da smo malo se isto opustili nakon isto napornih utakmic i od tih 7 dana nas je poklopilo da hrvatska reprezentacija igra finale, pa smo im organizirali jedan veli video zid ki je opet privukal veli broj ljudi ki su zaljubljeni, evo ne samo i sportski del koji mi organiziramo, nego i naš najveći nacionalni nivo, tako da je se super prošlo. Tijekom malonogometnog turnira Jama ovdje nije fokus samo na nogometnim utakmicama. Zajednica koja se okupila oko ovog turnira, ljudi svih dobnih skupina, navijači koji su pružali podršku svojim omiljenim ekipama, stvarali su nezaboravne trenutke radosti i slavlja. Matija, tko su sudionici turnira? Pa sudionici imali smo 24 seniorske, 8 veteranskih ekipa i dodali smo još jednu inovaciju sa nadražaja na poticaj mlađih na nogomet, mini Jamu U12 2012. godište. Imali smo 4 ekipe, to su bile tu naše lokalne Riječina, Grobničan, Borac i Orijent. I 24 seniorske ekipe koje su dolazile iz naše županije, iz Istarske županije, iz Senjske županije. Tako da odaziv je jako velik na turnir. Bilo je i više prijava, ali ograničili smo na 24 jer ipak bi to bilo malo previše. I veteranski isto nam je pun pogodak, prijavili se isto ekipe odlične koje neki bivši prvoligaši poput braće Šarbinija i svakakvih igrača. Tako da to su više manje sudionici ovog turnira. Danas je finalni dan. Tko je u njemu? Danas igraju 2 polufinala veterana i 2 polufinala seniora. Veteranske ekipe su, prva je čak i možda po meni derbi dana veterana, ekipa GPP Mikić od našeg predsjednika Omišlja Nikole Turčića, protiv Orijentovog Gnjišća za koje igraju neki veliki poznati malonogometni igrači tipa Malac, Lukačić, Pečar koji igraju za HMNK Rijeku, a s druge strane su bivši kapetan Grobniča Jukić, braća Šarbini, Jerić, isto sve poznati igrači. A od seniorskih ekipa ostali smo naša ekipa, jedina domaća, i ostala je ekipa iz Senjske županije, gore Franko i prijatelji, protiv Faze, isto iz Senja ekipa, tako da danas su sve utakmice na nož, bi se rekao. Biće napeto. Biće, boga mi, napeto, da, i zanimljivo. Jeste li među juniorima uočili nekog malog Mesija? Pa uvijek se svake godine ovdje u Jame se napravi neki transfer igrača iz nekog kluba, tako da mislim, ima puno jako mladih dečki, mlađih od 18 godina, koji stvarno imaju potencijala, ali
treba imati sreće i tako da nadamo se da će biti koji. I da ne zaborave da su ovdje počeli. Da, ovdje su počeli. Neka vas ova emisija podsjeti da je nogomet više od igre. To je spoj strasti, zajedništva i sportskog duha. Hvala vam na gledanju Nove televizije Čavle. Ovu i sve ostale epizode možete pratiti na Televizija HR. Lijepi pozdrav!